Odluka Rusije dolazi posljednjeg dana sporazuma koji istječe u ponoć po lokalnom vremenu. Bilo je mnogo nagađanja o ruskom nezadovoljstvu ugovorom o nevoljkosti da ga produži. Do sad je sporazum o izvozu obnavljan poslije svaka 4 mjeseca. Moskva je pristala posljednji ugovor koji upravo istječe produžiti za samo 2 mjeseca. Danas je potvrdila da sporazum ne namjerava produžiti. Moskva je poručila da će se vratiti ugovoru kada se ispune neki njihovi uvjeti. Nije jasno šta to znači, ali znamo da je u pregovorima koji su vođeni iza kulisa Kreml tražio u zamjenu za produženje sporazuma neke olakšice kad je riječ o sankcijama kojim je nametnuo Zapad. Moskva uvjerava da ova odluka nema veze s posljednjim napadom na Krimski most, tvrdeći da rezerviranost ruske strane kad je riječ o produženju sporazuma o izvozu odavno postoji, mnogo prije posljednjeg napada na most. Svakako ovo će imati globalne posljedice. Vidjet ćemo kakav će efekt odluka Moskve imati na svjetsku opskrbu hranom. Moramo reći da je situacija s kojom se sada suočavamo bitno drukčija od slične koja se dogodila prošlog ljeta. Sjetit ćete se da je blokada izvoza žitarica iz Ukrajine izazvala veliki poremećaj na svjetskom tržištu. Cijena hrane skočila je i do 30%, a nestašica u Africi uzrokovala veliku glad. Nakon toga brojni ukrajinski poljoprivrednici našli su alternativne puteve, uključujući cestovni, za izvoz žitarica iz zemlje. Rusija je bila optužena za ograničavanje pristupa teretnih brodova ukrajinskim lukama. Ukrajinskim proizvođačima nije bilo lako naći druge načine izvoza žitarica, ali su bili odlučni u jednom. Nisu htjeli olakšati Rusiji koja je i tada tražila ustupke po pitanju sankcija u zamjenu za izvoz žitarica iz ukrajinskih luka.